Lijepi pozdrav. Pozdrav. Na ovom videu rješavat ćemo četvrti zadatak državne mature iz fizike koji kaže da tijelo K gustoće roka i tijelo L gustoće rokel drže se uronjeni ispod površine vode gustoće roka. Kada se tijela ispuste, tijelo K ispliva, a tijelo L ostane u istom položaju. Pitanje glasi, koji odnos vrijedi za gustoće tijela i vode? Aha, evo. Ja vidim da se ti Kristijan tu nešto zapisa, pa šta ovo znači? Pa ovo znači, ako je gustoća nekog tijela veća od gustoće tekućine, odnosno u ovom slučaju gustoće vode, tada će to tijelo tonuti. Ako je gustoća tijela manja od gustoće vode, tada tijelo ispliva na površinu i ovo zadnje, ako su im gustoće jednake, tada tijelo lebdi u toj tekućini. Aha, znači ostane niti malo nevirivani, jel? Niti malo nevirivani, tako aha. Ostane u istom položaju. Dobro, znači evo mogu li ja sad pogoditi, znači ovako, već znam, ako tijelo L ostane u istom položaju, onda znači da mora imati jednaku gustoću kao voda. Znači to je tu sigurno, ρ i ρ mora biti jednaki i još tijelo ovo K je isplivalo. Znači ono mora imati manju gustoću. Manju gustoću, onda gustoću. To B, jel? Upravo tako, ovo je vrlo zadatak i odgovor je... Znači u principu, ako imamo recimo nekoliko tekućina naslagane jedne na drugoj koje se ne miješaju, ona koja je najgušća će biti na dnu, pa onda ona manje gustoće biti na najrjeđa površina. Evo ga, to je to. A hoćemo im pokazati još jedan video, malo sa silama ovaj zadatak. Može. Da li to u sljedećem videu. Video. Hvala što ste gledali ovaj video.